Drage učenice 8. razreda, dobrodošli u novu video lekciju iz katoličkog vjeronauka. Hvaljen Isus i Marija. Naša današnja tema je Isusov primjer ljubavi. Moje ime je Tihana Petković i bit ću danas vaša vjeroučiteljica. Nakon ove video lekcije moći ćete protumačiti Isusovu ulogu u otkupljenju i konačnom spasenju svih ljudi. Povezati temeljne istine vjere u Isusu Kristu s vlastitim životnim situacijama i stavovima. Na početku ću vas upoznati sa jednim istraživanjem koje je proveo znanstvenik Josef Campos na sveučilištu Barkley. Radio je istraživanje po nazivu Vizualna litica. Istraživanje se odnosi na važnost govora tijela i emocija u životu djeteta. U njemu su sudjelovale majke i djeca u starosti između 9 i 12 mjeseci. Pa o čemu se radilo? Dijete bi spustili na ovakav stol, kao što je prikazan na fotografiji. Stol je bio od prozirnog pleksiglasa, naravno potpuno siguran za dijete. Pola stola imalo je uzora kvadratića, a zatim je ispod bila postavljena jedna prepreka. Međutim, to nije bila prava prepreka, već samo vizualna, ali dijete to naravno nije znalo. S druge strane stola bila je majka i djetetova omiljena igračka. Majka je dobila uputu da djetetu daje signale kada dođe do te prepreke. Majka je trebala dati signal straha i zabrinutosti, a zatim poticanja i ohrabrenja. Što mislite što se dogodilo? Pretpostavljam da ste pogodili. Kada bi dijete na majčinom licu vidjelo ohrabrenje, prešlo bi preko te vizualne prepreke i krenulo bi prema majci i prema igrački. Dok ukoliko bi na majčinom licu prepoznalo zabrinutost i strah, dijete bi stalo i ne bi nastavilo dalje. Istraživanje je dokazalo da dijete u nepoznatoj situaciji gleda u važnu osobu u svom životu, majku, oca, baku, djeda, prati njihovu reakciju, njihov govor, kako bi zapravo znalo kako će reagirati. Možda se pitate kakve veze ovo istraživanje ima sa Isusovim primjerom ljubavi. Vidjet ćete kasnije, kada ćemo se ponovno na njega vratiti. Ukoliko sami želite vidjeti ovo istraživanje, ovaj video, upišite poveznicu bit.ly/litica. Naslov je Isusov primjer ljubavi. Pa počnemo od te riječi koja nam je jako dobro poznata. Ljubav, možemo reći, je najljepša riječ. Ali ljubav, a i najupotrebljavanija riječ. Evo, pogledajmo, ovo su samo neki stihovi, samo nekih pjesama u kojima se spominje ljubav. Fotografije koje prikazuju neke vrste ljubavi. Što zapravo znači ljubav? Postoje različite vrste ljubavi. O tome ste već razgovarali na vjeronauku na početku 8. razreda. Ljubav roditelja prema djeci, prijateljska ljubav, zaljubljenost, o kojoj najčešće pjevaju pjesme, u kojem god obliku, ona je temeljna ljudska potreba. Razmisli malo o ovim pitanjima. Što je za tebe ljubav? Za koju bi osobu rekla da te najviše voli? Zbog čega to misliš i osjećaš? Što bi izdvojila kao oznake prave ljubavi? Vjerujem da je jedan od vaših odgovora i taj da kad je netko spreman žrtvovati se za mene, učiniti za mene nešto što nije lako. Poslušaj sada ovu priču.
Neki ranjeni vojnik nije se mogao vratiti na svoj položaj, a jedan drugi pošao je po njega. Otišao je usprko zapovjedi koja je bila dana. Vratio se smrtno ranjen, a prijatelj kojeg je nosio na ramenima bio je mrtav. Časnik se razbjesnio. Rekao sam ti da ne ideš. Sad sam izgubio dva čovjeka. Nije se isplatilo. O da, isplatilo se, odgovorio je vojnik. Jer kada me vidio, moj prijatelj je rekao. Znao sam da ćeš se vratiti. Našli nekoga tko bi se za tebe žrtvovao? A znaš li tko je dao svoj život za tebe? Prisjetimo se što se dogodilo na posljednjoj večeri. Isus ustanovljuje Euharistiju u kojoj daje sebe na dar. U Euharistiji svatko je od nas poput jednog od ovih Isusovih učenika koji sluša Isusove riječi. Ovo je tijelo moje koje se za vas predaje. Ova čaša novi je savez u mojoj krvi koja se za vas proljeva. Pokušaj se sjetiti što je najljepše netko učinio za tebe. Zamisli da netko žrtvuje svoj život za tvoj. Što misliš, da li bi to netko za tebe učinio? U svakoj svetoj misi Isus nam pokazuje koliko smo Bogu dragocjeni, koliko si mu važan. Božja ljubav nadilazi svaku ljudsku, jer ne daje ništa od sebe, nego žrtvuje samoga sebe. Daje svoj život za moj, za tvoj. Isusova muka. Isus je pravi Bog i pravi čovjek. Sjećate se da smo o tome govorili. Isus je proživio najteže ljudska iskustva i boli. Iskustvo smrtne borbe i užasa što ga smrt predstavlja za čovjeka. U Getsemanskom vrtu molio je. Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša. Doživio je izdaju prijatelja, jednog od njegovih apostola koji je s njima proveo 3 godine njegovog javnog djelovanja, slušao njegove riječi, vidio čuda i ozdravljenja. Juda Iškariotski izdao ga je poljupcem za 30 srebrnjaka. Doživio je nepravednu osudu. Pilat ga je izručio masi koja je tražila njegovu smrt, dok su do tada išli za njim i tražili da ih ozdravi i liječi. Doživio je da su prisilili drugoga da mu pomogne. Doživio je podsmijeh razularene mase, izrugivanje, osjećaj napuštenosti od nebeskoga oca. Zbog čega je Isus podnio muku i smrt? Je li to bila slučajnost ili nesreća? Splet nesretnih okolnosti? Ili možda Božja kazna kako su to Židovi tumačili? Zbog čega je Isus doživio sva ova najteža ljudska iskustva? Isus pokazuje da nijedan od tih odgovora nije točan. On prihvaća križ radi našega spasenja i otkupljenja. Da bismo to bolje mogli shvatiti, pročitat ću vam tekst proroka Izaje koji je više od 700 godina prije Isusa prorekao da Mesija neće biti slavan i kraljevati kao što su u židovskom narodu zamišljali, već govori o čovjeku boli. Poslušaj ovaj tekst proroka Izaije. Prezren bješe, odbačen od ljudi. Čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lica otklanja. Prezren bješe, odvrgnut. A on je naše bolesti ponio, naše boli nas se uzeo, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe.
Na njega pade kazna, radi našeg mira. Njegove nas rane iscijeliše. Isus je ispunio proroštvo o sluzi patniku, pravedniku i otkupitelju. Rekao je, veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Ivan Evanđeliza pisao je, u ovome je ljubav, ne da smo mi ljubili Boga, nego On je ljubio nas i poslao Sina svoga kao pomirnicu za grijehe naše. Tajna vjere. Tajna naše vjere je ljubav. Ljubav koja je spremna žrtvovati se za drugoga, koju je Bog nama pokazao žrtvujući se za nas na križu. Ljubav koja oprašta. Ljubav koja ne uzvraća. Ljubav koja zaustavlja zlo. Samo takva ljubav može unijeti svjetlo u život čovjeka. To je ljubav za koju nam Bog želi dati snagu na svakoj svetoj misi, svojom prisutnošću. Jer takva ljubav nadilazi razum i logiku. Nadilazi pravila ovoga svijeta. Veliki pisac Dostojevski rekao je, kad čovjek napreduje u ljubavi, onda se uvjerava da Bog postoji i da je duša besmrtna. Problem zla nije riješen. On je nadvladan. U temeljnom ljudskom traženju, traženju smisla, pitamo se kojim putem ići. Pitanje čovječanstva, pitanje izbora od prvoga čovjeka, koji ćemo put izabrati? Postoje različiti putevi, putevi moći, putevi vladanja nad drugim, put slave ili popularnosti, da budem važan pred drugima, da budem bolji, put, ma bezbroj puteva, bezbroj je izbora. Koji je put pravi? Koji me put vodi ispunjenju smisla mog postojanja? Isus u događajima muke, smrti i uskrsnuća u svom vazmenom otajstvu daje odgovor na najdublja pitanja. Pitanja ljubavi, pitanja žrtve i patnje i na kraju pitanja života nakon smrti. Isus je svojim prihvaćanjem križa pokazao da križ nije prokletstvo, nije kazna. Križ je put Bogu. Prihvaćanje križa je prihvaćanje sebe i života onakvim kakav je, prihvaćanje drugih i kad su protiv naših očekivanja i nazora. Križ je kada doživiš i razočaranje, možda izdaju, nerazumijevanje, ali ne posežeš za osvetom i mržnjom. U ponudi mnogih životnih izbora možda se pitaš, zašto bih išao tim putem koji je težak? Lakše je uzvratiti na zlo zlim, lakše je upotrijebiti silu, lakše je nametnuti se, lakše je mrziti, lakše je udariti ako me tko takne. Lakše je, ma to je logičnije. Ali na tom putu nestaje ljubav. Na tom putu dajemo rane i dobivamo rane. Na tom putu čovjek tone dok ne potone u tamu i besmisao. A Bog ti želi dati smisao svakoj boli, svakoj patnji, svakoj muci, pa i samoj smrti. Kroz sve je prošao da bi nas otkupio i da bi nam pokazao. Smrt nije točka, već podtočka. Vjerujem da razumiješ što ova izreka znači. Bogu ništa nije nemoguće. Pa ni sama smrt nije kraj, već novi početak. Sjetimo se onog istraživanja na početku.
Dijete koje dolazi do prepreke koju treba prijeći. Majčin ohrabrujući izraz lica potiče dijete da krene u nepoznato i prijeđe prepreku. I nama je potrebno lice ohrabrenja, ne samo dok smo djeca. Treba nam u svakom koraku našeg života. U mnogim nam trenucima ohrabrenje daju naši bližnji, prijatelji, roditelji. Ljudi koji su prošli kroz teške situacije i mogu nas utješiti i ohrabriti. Ali postoje trenuci u kojima ti nitko ne može dati odgovor. Recimo trenuci poput ovoga sada kad se širi virus, kad ne znamo što će se dogoditi, kada nas obuzima strah. Ali i svi trenuci u kojima se susrećemo sa prolaznošću svoga života. U tim trenucima samo ti jedan može dati utjehu i ohrabrenje. Onaj koji ih je prošao. Najteže trenutke, pa i samu smrt. Kršćanstvo nije ideja, nije misao, već povjerenje u osobu Isusa Krista, da prihvaćanje vlastitoga križa idemo prema uskrsnuću, prema Bogu, a na tom putu hrabri nas On sam, njegovo lice. Zato je Uskrs najveći kršćanski blagdan, blagdan pobjede života nad smrću, pobjeda ljubavi nad mržnjom, svjetla nad tamom, smisla nad besmislom. U ove dane u kojima mnogi prolaze križ, straha, bolesti pa i smrti, želim ti dati Božje lice da snagu i hrabrost. Do iduće video lekcije želim ti mir i dobro.